Dobro večer svima, dobrodošli na večerašnji webinar Kako razumjeti i usmjeriti svoje emocije. Evo, ovo je drugi webinar u našem Premium Lifestyle klubu i prije nego počnemo želio bih vam čestitati novu godinu, zaželjeti sve ono što sami sebi želite. U prvom redu zdravlja, ako ima zdravlja ima svega ostalog. Znači krenimo jednostavno novu godinu sa zdravljem. I ako se krećemo u smjeru onoga što želimo, vjerujte, morat ćete negdje vjerovati da ćemo do toga moći doći. Sad, što je bolja tema nego ova večeras, kako razumjeti i usmjeriti svoje emocije, da bi se moglo doći do toga i krenuti u tom smjeru. Zbog čega? Zato što nas emocije često drže na onom mjestu gdje smo danas i obično ja uvijek kažem kako ljudi ne razumiju svoje emocije i ne razumiju što je pravo značenje emocija. I večeras ćemo govoriti o tome, ali ono što je najbitnije večeras ćemo najprije analizirati 8 stvari koje emocionalno stabilni ljudi ne čine. I nakon toga ću vam objasniti pravo značenje emocija. Za sve one koji trenutno pišu poruku i koji mi čestitaju novu godinu i tako dalje, neću trenutno čitati, pročitat ću sva pitanja na kraju webinara. Ima jedan mali razlog zbog čega. Prošli tjedan neko je slušao moj webinar i s obzirom da sam ja muškarac i da mi je teško čitati i pričati istovremeno, znate da muškarci ne mogu raditi dvije stvari istovremeno, od momenta kad počnem čitati poruke ne mogu se koncentrirati na ono što pričam, tako da mi ne ide toliko dobro pričanje i čitanje u isto vrijeme. I gospodin me je komentirao kako bi trebalo malo više proučiti materiju koju predajem, s obzirom da dosta zastajem i da tražim riječi. Pa tek toliko da se to ne bi ponavljalo. Večeras neću čitat pitanja dok ne završimo. Tek toliko da mi ne odvlače pažnju. Evo toliko. Slobodno postavljajte pitanja ukoliko imate pitanja vezana uz ovu tematiku. Pokušajte pratiti vaš ekran, jer na ekranu ću vam davati ukratko samo natuknice o čemu pričam, tako da vam se puno jednostavnije uključiti i popratiti. I ne zaboravite da ovo snimamo, znači ovo snimamo i ovo će biti na vašoj studentskoj platformi, tako da možete preslušati još nekoliko puta prije nego što možete reći ok, sad kužim, sad ovo sad znam kako funkcionira i da možemo od tuda krenuti. I ajmo početi od početka. Znači, koje su stvari, 8 stvari koje emocionalno stabilni ljudi ne čine. U prvom redu, stvar broj 1. Zapišite ovo, zapišite ono što vas inspirira i što vam može pomoći da ostanete na putu do onoga što želite biti, raditi ili imati. Prva stvar je, ne trošite energiju na stvari koje ne možete kontrolirati. Što bi to za vas efektivno značilo? Ljudi često vremena, jako puno vremena potroše na kontroliranje stvari ili se trude da nešto iskontroliraju što nije moguće kontrolirati. Brine brigu o stvarima koje su van njihove domene, van njihovih pod navodnicima mogućnosti i tako dalje. Koje stvari se ne mogu kontrolirati? Ne mogu se kontrolirati one stvari koje zavise isto tako od nekih drugih stvari, okolnosti, ljudi, situacija i tako dalje. Ako nešto zavisi od neke druge situacije, od neke druge osobe ili neke druge okolnosti, nemate potpuno kontrolu nad time što možete činiti. Ako nemate potpunu kontrolu, ne trošite energiju pokušavajući balansirati nešto što nije moguće izbalansirati. Zbog čega?
Zato što ćete sve više i više tonuti u negativnu emociju, u negativan osjećaj, i taj negativan osjećaj, ako ste pratili onaj prošli webinar, vam potvrđuju onu sumnju koju uvijek imate da li ja nešto mogu ili ne mogu. Znači, kad god želimo neku novu stvar, kad god želimo nešto novo u životu, uvijek će se pojaviti onaj crv sumnje koji će nam govoriti, ali zbog čega ti misliš da biš ti to mogao ili mogla? I ako postoje stvari koje ne možemo kontrolirati, koje su van naše kontrole, sad, da li su to stvari, ljudi, okolnosti ili situacije, nemojte se uopće obazirati na te stvari. Okrenite se prema onome što možete kontrolirati, na što možete utjecati, na što možete imati određeni utjecaj da bi rezultat bio onakav kakav treba. Prije jedno, ja mislim da je sad već godinu dana, držao sam jedno predavanje u jednom poduzeću na temu team buildinga i kako popraviti rezultate i na koji način dovesti stvari na jedan viši nivo. I kada sam tražio informacije od ljudi što ih drži na onom mjestu gdje jesu i kada sam ih pitao na što bi mogli utjecati da bi se situacija među vama mogla popraviti, jedino što su činili, znači jedino čime su se bavili je bilo pričali su što ne mogu. I ja sam samo govorio, ljudi moji, ako znate što ne možete ili ako znate što ne možete kontrolirati, to znači da imate jednu konstantu koja je takva kakva je i krenimo od toga. Znači, ako na to ne možemo djelovati, možemo djelovati na neke druge stvari. Okrenimo se onda onome što možemo kontrolirati, onome što nam može dovesti određeni rezultat, a ne ono što ne možemo. Zbog čega? Zato što ima jedna jako bitna stvar koja je ovdje za vas jedna crvena linija koju bi trebali pratiti. Da li mislite da možete ili da li mislite da ne možete, kako god razmišljali, u oba dva slučaja ste u pravu. Znači, ako vjerujete da možete, pronaćete način. Ako vjerujete da ne možete, nećete pronaći način. Ali ako vjerujete da ne možete, da nemate kontrolu, da nemate utjecaj, da nemate mogućnost, tako ćete se i postaviti, tako ćete se i ponašati. Znači, da bi mogli nešto pozitivno izvesti, ono što smo rekli zadnji puta na ono zadnjem webinaru i oni koji ga nisu još preslušali, uključite se na studentsku platformu i preslušajte ga, kada dobivamo određeni rezultat, pozitivan ili negativan, kad su nam misli, osjećaji i djela u istoj liniji, kada su u skladu. Znači pozitivna misao, pozitivni osjećaj, pozitivna emocija i pozitivno djelovanje. To čini određeni rezultat. Ali kad su sve tri u određenom, u jednom nizu, u jednoj vertikali. Znači, ako ne možete nešto kontrolirati, ne trošite vrijeme na to, nego se okrenite onome što vam je potrebno, što vam nosi rezultate. To je jedna stvar. Sljedeća stvar je 8 stvari koje emocionalno stabilni ljudi ne čine je nemaju potrebu svakog zadovoljavati. Znači, ne morate svakome biti na usluzi, svakom morate biti perfektni, za svakoga morate činiti ne znam šta. Potreba da svakog zadovoljite često proizlazi iz pomanjkanja samopouzdanja i slike koju imamo o nama. To ne govori ništa o onim drugim ljudima. Znači, nije bitno da svakome uradite sve ono što možete učiniti. Jer u tom procesu zaboravljate ono najbolju i najvažniju osobu u cijelom procesu. A to ste vi. To ste vi.
Što se događa kad činite uvijek nešto za nekog drugog? Znači, što se događa kad uvijek nešto činite za nekog drugog? Krećemo iz one pozicije kako želimo nekome pokazati koliko nam znače i u tome počinjemo u određenom momentu pretjerivati. Da se razumijemo, ne želim vam reći da ne smijete biti ljubazni, dobri i uslužni. Ali vam želim reći da je bitno da ne zaboravite niti sebe u tom procesu. Jer u određenom momentu, kao i u svemu u životu, kad u nečemu pretjerate, počinjete gledati onu drugu stranu. A ona druga strana je, a što to znači za mene? I ako vidite da vam se ljubav, pažnja i ona zadovoljština ne vraćaju, postaćete nezadovoljni. Što znači postaćete nezadovoljni? Postaćete emocionalno potučeni, negativni, osjećat ćete se loše i tako dalje. Znači, ako ste u tom drive, ako ste u tom osjećaju, morate za sebe nekako izbalansirati stvari da, znate kako se ono reče, jedna misao dana i ova vam je jako, jako bitna. Zapišite ovo, uzmite olovku i zapišite i zalijepite si na ogledalo, stavite u torbicu, stavite na kompjuter kao pozadinu za sve one kojih će ova misao inspirirati, neka to stave večeras na Facebook. Misao zvuči ovako. Ne dozvolite nikome da bude vaš prioritet ako ste vi samo njihova opcija. Idemo još jedan put. Zapišite ovo. Ne dozvolite nikome da bude vaš prioritet ako ste vi samo njihova opcija. Jer ako ste vi njihova opcija, oni su vaš prioritet, to govori nešto i o vama i koliko vi vrednujete sami sebe. Ok? Znači, nemojmo kretati od toga da imamo potrebu za svakoga biti uvijek paratni i spremni, a da se ništa nekako ne vraća. I da se razumijemo, u jako puno situacija stvari se ne vraćaju iz istog smjera. Da se razumijemo. Kad nešto dajete, dajete zato što dajete sa srcem. I obično vam se vraća uvijek iz drugog smjera. Ako očekujete da vam se vrati iz istog smjera, ne dajete nego trgujete. Ali, ako dajete, morate razumjeti zbog čega dajete. I zbog čega vam je bitno da dajete. Što to čini za vas? Što to čini za vašu sliku? Što to čini za vaš osjećaj i za vaše emocije? Ali, kad god dajemo, znamo zbog čega dajemo i znamo da jedini način da bi nešto dobili je da damo prvi. Ali ne dajemo samo zato da bi davali, nego dajemo zato što to čini određenu veću vrijednost u našoj vezi. Ako to čini određenu veću vrijednost u našoj vezi, onda ćemo se zamisliti i izanalizirati kakva je naša veza. Treća stvar. Ljudi koji ne troše svoju snagu na sve i svašta. Ovo mi je fantastična stvar. Obično, gledajte, sreli smo se na Facebooku, da budemo iskreni. Najveći broj ljudi večeras koji je na ovom webinaru se sa mnom sreo na Facebooku. Znači, dolazite iz tog smjera. Obično ljudi kad vide koliko ljudi me prati, onda imaju svakakve poslovne nekako predloge
i način na koji bi mogli sarađivati. I obično mi se to događa ili iz multilevel marketinga ili tako dalje. Što, da se razumijemo, mislim da je multilevel marketing ok. Ne mislim da je multilevel marketing loš. Mislim da ima jako puno ljudi koji rade fantastične stvari u multilevel marketingu i da je to jedan od stvari koje će se graditi i kreirati u budućnosti i da će jako puno ljudi kroz to ostvarivati svoje prihode. Samo ono što je jako bitno je da kad činite sve i svašta, zbog čega vam dajem ovaj primjer poslovnih suradnji? Zbog toga što ja sam uvjerenja da ukoliko želim biti uspješan u nečemu, da ću se tom nečemu morat posvetiti. Da se razumijemo, ljudi koji me znaju i koji su me već vidjeli na seminarima i na radionicama, znaju da nisam baš tip koji bi igrao košarku. Zbog čega? Zato što sam 1,70 m i žilet. Je tako. Baš košarkaška karijera mi ne leži. Streljaštvo je bio sport koji mi je prirasao srcu, iako to nije bio, u streljaštvu sam bio najuspješniji, iako to nije bio onaj moj prvi sport. Moj prvi sport je bilo jedrenje na dasci. Ali činjenica je da morao sam nešto izabrati čemu ću se posvetiti i kod mene, što se sporta tiče, to je bilo streljaštvo. Što se posla tiče, to je ovo što radim danas. I bez obzira što sam dobio jako puno ponuda da radim jako puno drugih stvari, obično moj odgovor je, gledajte, da bi bio uspješan u onome što radim, moram se koncentrirati na moj posao, na ono što mene inspirira i motivira. I da se razumijemo, ja ću sutra za svaku multilevel marketing grupu držati seminar ako je potrebno i to mi neće biti teško. To mi uopće neće biti teško. Ali činjenica je da ukoliko želim biti dobar, da se ne mogu baviti, ukoliko želim biti dobar u ovome što radim, da se ne mogu baviti multilevel marketingom i svim ovim ostalim. Znači, moje je bilo, drži se onoga u čemu želiš biti uspješan. Zbog čega je to bitno za emocije i za naše osjećaje? Jer ako radite 1000 malih stvari, i da se razumijemo, jako puno ljudi smatra da 1000 malih stvari nose jednu veliku. 1000 malih stvari ne nose ni jednu. 1000 malih stvari ostaju 1000 malih stvari. Zbog čega? Zato što bilo bi fantastično kad bi mogli raditi 1000 malih stvari i prebacivati se s jednu na druge i automatski nastavili tamo gdje bi trebali nastaviti. Ali kad se prebacujemo sa jedne stvari na druge, kad radimo puno malih stvari, najviše vremena potrošimo u prebacivanju s jednog posla na drugi. Znači, ukoliko želite biti uspješni, ukoliko želite biti, raditi ili imati ono što želite, ne trošite svoju snagu i vrijeme na sve i svašta i na ništa. Mislim da vam je to jako bitno. Znači, ako krećete od tuda, birajte što vas inspirira, što vas motivira i u što vjerujete. Jer da se razumijemo, bez obzira što vjerujete u to, što vas to inspirira i motivira, treba će vam jako puno vremena i energije da od toga napravite nešto gdje ćete biti fantastično uspješni, od čega ćete moći eventualno živjeti, na čemu ćete graditi karijeru i tako dalje. Znači, birajte. Jer ono što će vam se dogoditi, ako ne budete uspješni onako kako ste zamislili da bi trebali biti uspješni, ono što će vam se događati u tom momentu je, emocija će govoriti, gledaj, jesi li imao pravo, vidiš da ne možeš, bit će uvijek onaj unutarnji glas, osjećat ćete onu emociju, joj, osjećam se prevarenim. Oni iz multilevel marketinga su me prevarili.
Ja se večeras osjećam kao da samo radim reklamu za multi-level marketing, ali nije tako. Mislim da je bitno da neke stvari objasnim. Znači, sljedeća stvar na listi je ljudi koje nije strah promjene. Mi trenutno u našim različitim programima, znači imamo Premium Lifestyle Club, imamo Coaching akademiju, imamo Business akademiju za poduzetnike, imamo Coaching akademiju za ljude koji žele biti coachevi, za mame koje žele biti bolje mame djeci, na taj način da ih vode kao coachevi, za one koji žele raditi u poduzećima kao HR menadžeri i žele naučiti raditi coaching sa ljudima, za lidere koji žele komunicirati sa drugima. Znači što je coaching? Ukratko, vrsta komunikacije. Kroz sve te programe imamo negdje trenutno oko 700-800 ljudi u različitim državama koji prolaze kroz neki program u ovom momentu. I ono što me uvijek fascinira je, ako programe mijenjamo programe uvijek na taj način da bi programi bili bolji. Da bi ljudi dobili puno više i da bi mogli otići stepenicu više. I ono što mi je uvijek fascinantno, da bez obzira što stavite sve ono što je bilo i što dodate još vrijednosti, što dodate još programa, što dodate još nastave, još predavanja, još svega, ljudi polude kad se nešto promijene. A promjena bi trebala biti jedina konstanta u životu. Zbog čega? Zato što ako se ništa ne mijenja i sve ostaje isto, stvari postaju monotone i više nas ne inspiriraju i ne motiviraju da bi bili bolja verzija nas. Gledajte, ovaj webinar koji dajem večeras, vjerojatno ću ga davati za 6 mjeseci ili za 8 mjeseci, za 10, 12 mjeseci još jedan put. Nećete dobiti snimku ovoga. Dobit ćete novu verziju ovoga, koja u tom momentu, s obzirom da ćete biti na jednom drugom nivou, će za vas znači puno više nego što znači danas. Što to znači? Da i mi se mijenjamo. I vi se morate mijenjati. Emocije vas drže na onom mjestu gdje ste danas i strah vas je promjene samo zato što ne postoji nigdje dokaz da promjena koju želite je moguća. I ono što vas drži je ono staro uvjerenje, i u uvjerenjima ćemo, ja mislim, govoriti sljedeći puta, ono staro uvjerenje da nešto za vas nije moguće. Gledajte, kad ljudi prolaze kroz našu coaching akademiju, znate što im je najveći problem? Najveći problem im je reći, ja sam coach. Zbog čega? Zato što gledaju, prođu kroz predavanja, prođu kroz onu obuku uživo, prođu kroz ona predavanja kod nas i onda, nakon što su prešli kroz predavanja, okrenu se i idu gledat, pa prije 10 dana još nisam bio coach. Kako mogu reći sad da jesam? Zbog čega? Zato što niti jedan dokaz u prošlosti ne govori da je njihova budućnost moguća. I to je ono što vas drži na mjestu da se ne mijenjate. A promjena je potrebna. Bez obzira što želite biti, raditi ili imati. Gledajte, krenimo od jednostavnog primjera. Ako ste danas mama ili tata, ako želite biti bolji mama ili tata, morat ćete donesti odluku da želite biti bolji mama ili tata i da ćete se promijeniti. I morat ćete točno znati što želite mijenjati da biste postali bolji mama ili tata. Ali ako pogledamo na ono što smo prošli jučer, ništa u tome nam ne govori da ćemo sutra biti bolji mama ili tata. Ovo je odluka. Ovo je odluka gdje analiziramo što je potrebno, u kojem smjeru se želimo kretati i kako ćemo dalje. I od tuda krećemo. Znači,
Emocija, onaj osjećaj koji imamo u nama, ona samo nešto govori o osobi koje smo bili jučer. Ali nam ne govori ništa o onome što bi mogli biti sutra. Tako da ne morate tu emociju slušati. Jer emocija je nešto posve drugo. Idemo dalje. Što ne rade emocionalno stabilni ljudi? Ne troše vremena samo sažaljenje i oplakivanje situacije u kojoj jesmo. Gledajte, bez obzira u kakvoj se situaciji danas nalazite i pokušajte me ovdje pratiti. Ja znam da vam neće biti lako kad vam ovo kažem, ali ne osuđujem nikoga, bez obzira u kakvoj ste situaciji, ne osuđujem nikoga. Ali činjenica je da ste vi odgovorni za to. Bez obzira u kakvoj se situaciji trenutno nalazite, vi ste za to odgovorni. Molim vas da pokušajte, sad će početi opadat broj ljudi koji su na webinaru, kad ja kažem vi ste za to odgovorni. Pokušajte jednostavno napraviti razliku između odgovornosti i krivnje. Vi niste krivi za sve što vam se dogodilo, ali ste odgovorni kako ste na to reagirali i kako ste se prema tome odnosili. Daću vam jedan uopće nije bitno tko je kriv. I da se razumije, nisam ja. Šalim se. Kriv sam ja koliko je kriva i ona. Mislim, da se razumijemo, moramo krenuti od činjenica. Bio sam u braku 10 godina predugo. Bio sam u vezi koja mi stvarno nije odgovarala, ali sam mislio da u biti u onom momentu nisam ni znao da bolje može postojati. Jer nisam ni vjerovao da postoji bolje, ja sam samo branio od toga da ne bi bilo gore. I to je za mene bio kraj moga puta. Vjerovao sam da je to to. Došao sam do svog limita u životu sa 40 godina i na tom mjestu sam jednostavno mislio sam, ovo je kraj. Ono kad sam čitao život počinje u 40-im, onda sam se obično smijao i rekao sam, da, gdje su to pročitali? Dođi vidjeti moj život. Jer moj nije počeo u 40-im, moj završio u 40-im. Da li mi je bilo bolje? Ne, meni je bilo gore. Pa ipak nije. Bilo mi je bolje, samo što nisam vidio. Zbog čega? Zato što nisam htio preuzeti odgovornost za ono kako se ja osjećam, kako ja djelujem i kako reagiram na stvari koje su mi se događale. I to nije jedini primjer. Imam vam primjer partnera u biznisu. Partnera u biznisu s kojim smo radili godinama i jednostavno napravio stvari koje nije trebao napraviti, za koje su mi ljudi upozoravali da će mi se dogoditi. I nisam ih slušao, nego sam rekao, ne, on će se promijeniti. I na kraju, ja sam ostao s računima, on je otišao svojim putem. Tko je odgovoran? Ja sam odgovoran. Tko je kriv? Može biti da je on kriv, ali ja sam još uvijek odgovoran. Znači, bitno je da ne trošite vremena samo sažaljenje. Zbog čega? Zato što vam to samo skida vašu energiju i vibraciju i ispuštavanje na jedan niži nivo koji vam zaista nije potreban. Emocije ovdje samo govore, gledajte, to je ono, kad se okrenete ružnim stvarima, vidjet ćete samo ružne stvari. Kad se okrenete pozitivnim stvarima, vidjet ćete pozitivne stvari.
I ovo je vrlo jednostavno. Ovo nije znanstvena fantastika. Daću vam jedan jako lijepi primjer. Evo, ima večeras negdje oko 90 ljudi online. Siguran sam da ima nekih od vas koji nisu u prvoj vezi, nego su možda u drugom braku, neki su u trećem, neki su u drugoj ili trećoj vezi, neki su između veza, pa ipak u svakoj vezi u kojoj ste bili, na početku je bilo sve lijepo. Na početku je bilo sve lijepo i sve je bilo prekrasno. I za svaku nepodopštinu koja nam se dogodila u toj vezi, tražili smo razlog da bi ih mogli ispričati i da bi mogli reći, ali nije to tako loše, mogli bi to mi drugačije. Je tako? Svakome od nas. Svako od nas je prošao kroz to. I onda u određenom momentu smo počeli vidjeti onu drugu stranu, dok nismo došli do one točke gdje smo vidjeli samo loše stvari, a dobrih stvari više nije bilo. I ako to pogledamo, ako izanaliziramo takvu situaciju, onda vrlo lijepo možemo vidjeti da nema potrebe za samo sažaljenje. Znali smo u što se upuštamo, vjerovali smo da će se drugačije dogoditi, da će se nešto promijeniti, ali nije. Ok, nije i krećemo jednostavno od tuda. Znači, ne trošite vrijeme na samo sažaljenje. Sljedeća stvar. Nemojte živjeti u prošlosti. Ovo mi je najbolja fraza koja postoji. Nada u bolju prošlost ne postoji. Nema potrebe koncentrirati se na stvari koje su van naših mogućnosti. Ovo se može poklapati malo sa onom prvom. Ne troše energiju na stvari koje ne mogu kontrolirati. Ne trošimo energiju i fokus na stvari koje su nam se dogodile jer nas ne vode u onom smjeru u kojem želimo otići. Gledajte, od momenta kad vam se određena stvar dogodila, bez obzira da li je ona pozitivna ili negativna, ona je već prošlost. Ona je već prošlost. Jedino što možemo učiniti u tom momentu je birat kako ćemo odreagirati na tu stvar. Znači ne kako ćemo to doživjeti, kako smo to doživjeli i što nam se dogodilo. Jer uopće nije bitno što nam se dogodilo. Dogodila nam se najvjerojatnije glupost. Dogodio nam se previd. Dogodio se previda zbog drugih ljudi. Ali bitno je sad kako ćemo odreagirati na ono što nam se dogodilo. Znači, opet, odgovornost leži na nama. Jako puno ljudi žive u prošlosti i žele prošlost promijeniti. Kaže, joj, samo kad bi prošlost bila drugačija. Prošlost nikad neće biti drugačija. Nikad neće biti drugačija. Ona će uvijek biti onaka kakva je. Ok? Znači, nema smisla živjeti u prošlosti jer vam to spušta energiju. Čak i ako je prošlost bila fantastična, proživljavati je, preživljavati, prežvakati je i preanalizirati je i opet iznova vas ne vodi u smjeru u kojem biste htjeli ići, nego jednostavno krećete u jednom drugom pravcu. Čak da je bila i pozitivna. Zbog čega? Zato što idemo uspoređivati kako je bilo onda, a kako je sada. Jedino što možete analizirati je što sam radio onda da ne radim danas. Zbog čega sam onda bio uspješan, a danas nisam. To je jedino što možete analizirati. I zadnja stvar, emocionalno stabilni ljudi nisu ljubomorni na druge zbog njihovog uspjeha. Gledajte, ono što sam već rekao, ima jako puno stvari o kojima moramo voditi računa da bi bili uspješni u životu. I
ljubomora pokazuje samo jednu stvar. Da nismo sigurni u svoje kvalitete i vrijednosti, i zbog toga što nismo sigurni u svoje kvalitete i vrijednosti, gledamo druge što drugi rade. Gledamo na njih kako to da su oni uspješni. Joj, vidi kako su oni došli do svoga. Nije bitno kako su oni došli do svoga. Bitno je kako ćete vi doći do svoga. Ali činjenica je, dok god razmišljate o njihovom uspjehu, ne razmišljate o svojem. I bavite se krivim stvarima. I ljubomora je jednostavno otrov. Ljubomora je otrov koji vi popijete i očekujete da druga osoba umre od toga. Kome je loše od ljubomore? Nije onoj osobi na koju ste ljubomorni, nego vama. Vaše emocije nisu kako treba. O tome se radi. Znači, ovo je sve vezano uz emocije. I zadnja stvar, ona koja je najbitnija, i molim vas da na ovo stvarno obratite pažnju, nemojte odustati kod prve prepreke. Prva prepreka ne govori da ste u nečemu loši. Prva prepreka govori samo da ne znate kompletan put. Prva prepreka ili prvi neuspjeh vam samo govori da ideja koju ste imali se treba doraditi ili malo promijeniti. Ali obično, što se događa kad naletimo na prvu prepreku ili prvi problem? Pa nije ovo za mene. Evo, 5.2. 5.2. je nedjelja. U Opatiji držim predavanje za jedno 40 ljudi na polju liderstva i baš na tome odustajanja kod prepreka. Gledajte, lako je odustati. Svi mogu odustati. Odustati je jednostavno. Ali na koji način nešto učiniti da bi uspjeli? To činimo na taj način što svaki put kad dobijemo određeni rezultat, napravimo analizu onoga što želimo, vidimo što bi moglo bolje i okrenemo se u tom smjeru i krenemo tim smjerom dalje. Ok? I sad, ono što je, mislim, najbitnija stvar za cijelu večer. Pravo značenje emocija. Sad imate 8 koraka ili 8 stvari s kojima morate voditi računa, ali što to govori uopće o vašim emocijama i kako vaše emocije igraju ulogu u svemu ovome? Za sve one koji su čitali knjigu Postaješ ono o čemu razmišljaš, koju je napisala moja fantastična supruga, ovo je 5. poglavlje, oni donekle bi mogli znati što emocije znače. Ali emocije imaju jednu jako veliku vrijednost u našem životu. Sad, najveći broj ljudi se sad počinje smijati i kaže, ne znaš ti moje emocije su drugačije. Nije to baš tako kako je to kod tebe. Činjenica je da je to kod svih isto. Obično ono o čemu govorimo kad govorimo o emocijama i značenju emocija, nije ono o čemu ja govorim kao coach kad govorim o emocijama. Možda su me neki ljudi izgubili u ovom procesu, ali gledajte, ja kao coach, i ovo bi svaka osoba trebala znati. Ja ne gledam kad mi pričate o vašoj emociji, ja ne gledam što vam se dogodilo, jer me to zaista čak nije ni briga. Mene nije briga što vam se dogodilo. Mene je briga
što emocija govori o vama kao osobi. I ako ste emocionalna osoba i ako dolazite često u situaciju gdje se osjećate emocionalnom ili emocionalnim, da i muškarci mogu biti emocionalni, mi samo ne želimo toliko pokazati emocije kao što i to žene pokazuju, ali i mi smo emocionalni. Moramo se zapitati što ova emocija meni govori o meni. Znači, ako govorimo o svijetu osobnog razvijanja, ako govorimo o zakonima uspjeha, ako govorimo o uspješnosti općenito, govorimo o prirodnim zakonima. Ja volim razgovarati o tome kao prirodnim zakonima, neki to zovu Bog. I ako je tako, meni je super, ne osuđujem nikoga, svako ima svoje pravo na razmišljanje. Ja ih zovem prirodne zakone. I postoji jedan zakon koji se zove zakon uzroka i posljedice. To je zakon svih zakona. Jako puno ljudi ga znaju kao karmu. Samo što misle da je karma nešto drugo. Ljudi misle da je karma nešto što je zapisano u zvijezdama i onda vam se događa onako kako vam je zapisano u zvijezdama. Sad možete zamisliti koliko veliki kompjuter ima Bog da bi mogao isprogramirati sve unaprijed što se vama treba događati kroz život. Mislim, varijante. S druge strane, ono što smo dobili smo slobodnu volju. Da radimo odluke i da reagiramo na te odluke onako kako mi želimo na njih reagirati. Što bi to značilo za vas? U narodnom žargonu se to reče kako sijete, tako ćete žeti. Je tako? U zavisnosti od onoga što ste činili, dobivat ćete određene rezultate. Sad, to je fantastično da znamo što je zakon uzrok i posljedice, da je to zakon zakona i da svaki uzrok ima svoju posljedicu, ali zbog čega je to bitno za emociju? Zbog čega je to bitno za ovo predavanje večeras? I vjerujte mi, ovo vas niko neće učiti. Ovo nećete čuti na jako puno mjesta gdje ćete slušati slična predavanja. Zbog čega je bitan zakon uzroka i posljedice za emocije? Zato što emociju koju osjećamo, ona je uvijek posljedica nečega. I sad će neko možda pitati, dobro Zorane, ako je emocija koju ja osjećam posljedica, šta je onda uzrok? Uzrok nije ono što vam se je dogodilo, uzrok je nešto drugo. Ono što vam se je dogodilo je isto svojevrsna posljedica. I sad me pokušajte pratiti. Ako imate olovku i papira, zapišite sljedeće. Svaka emocija koju ja danas osjećam je posljedica, a uzrok te posljedice je moje vrline i vrijednosti i kvalitete koje posjedujem. Preslušajte ovaj webinar još jedan. Drugim riječima, daću vam i primjer za to. Emocija koju osjećate govori nešto o vama kao osobi. I što ta emocija govori o vama kao osobi? Govori o vama kao osobi tko ste vi kao osoba. Znači, ako osjećate određenu emociju, ona govori nešto o vašim vrlinama, kvalitetama i vrijednostima. Daću vam jako lijepi, jednostavan primjer koji će vam u tome
pomoći. Ako ste emocionalni, ako se osjećate emocionalno, zato što vas je najbolja prijateljica ili prijatelj slagao, taj osjećaj koji osjećate, znači tu emociju koju osjećate je posljedica. Što je onda uzrok? Uzrok je da je jedna od vaših osnovnih vrlina i vrijednosti pogođena tom laži. Što bi u ovom momentu, u tom slučaju bila vaša vrijednost i vrlina, osnovna vrijednost? Recimo da bi vaša osnovna vrlina i vrijednost u tom momentu bila iskrenost. Kada ne bi bili iskrena osoba, ne bi vas pogodilo da vas prijatelj ili prijateljica slaže. Gledajte, ako lažete i ako imate non stop naviku da druge lažete, što bi vam se dogodilo je jednostavno da kad vas neko slaže, rekli bi, lažem i ja druge, tako da me ovo ne brine. Ali s obzirom da su oni vas slagali, a vi niste takva osoba, zbog čega? Zato što u njih ulažete određeno povjerenje, imate prema njima respekt, volite ih, bitni su vam u životu i tako dalje. Je tako? Jedna od vaših osnovnih vrlina i vrijednosti, koja se u ovom slučaju zove iskrenost, je povrijeđena. I sad, ono što vi u tom momentu analizirate i kako vi to sagledate je, ali vidi što mi se je dogodilo. Vi osjećate bol, bol je posljedica one povrijeđenosti. To je posljedica, je tako? Ali uzrok je to što vas je pogodilo u srce. U ono mjesto koje je vama najbitnije u odnosu sa tom osobom, situacijom, okolnosti ili tako dalje. Znači, ako ste vi u tom momentu povrijeđeni, ono što bi trebali napraviti nije gledati kako je mogla učiniti ono što je učinila, ili kako me je on mogao povrijediti, ili ono što se meni dogodilo, kako me je moja žena mogla tako povrijediti. I kad sam došao do točke da sam shvatio da naše vrline i vrijednosti se uopće ne podudaraju, bez obzira što sam ja nju volio. Ali naše vrline i vrijednosti se nisu podudarale i uopće ne ulazim u to da li su moje vrijednosti i vrline bile ispravne ili nisu. Ja sam ovdje prepoznajem da naše vrijednosti i vrline nisu iste. I da postoji mogućnost da će mi se ova situacija non stop i dalje ponavljati i da ću se non stop emocionalno pogođeno osjećati svaki put kad osjetim prevaru ili kad osjetim laž ili kad osjetim nešto slično. Znači, što sam učinio u tom momentu? Ja sam odlučio da izađem iz takve veze. Da nešto promijenim u svom životu. Zbog čega? Zato što vrline i vrijednosti koje imam ja sa tom drugom osobom, znači one stvari koje bi se trebale podudarati, nisu prisutne. Jer da se razumijemo, vi možete raditi kompromise za određene stvari u vezi. Možete raditi kompromise za određene stvari na poslu. Možete raditi kompromise za određene stvari u određenoj situaciji. Ali ako te stvari nisu u skladu sa vašim osnovnim vrlinama i vrijednostima, prije ili kasnije ta veza mora puknuti. Zbog čega? Zato što ćete se uvijek emocionalno loše osjećati kad tu nastane određeni sudar između različitih vrlina i vrijednosti. Znači, to je ono što je najbitnije za vas da znate. Znači, emocije kao emocije nije nešto što vam se dogodilo i što osjećate. Osjećate, da se razumijemo. Ali idemo gledati što taj osjećaj govori o meni, mojim vrlinama i kvalitetima i mojim vrijednostima. I idemo od tuda dalje.
Znači, ako to onda znamo, onda možemo vidjeti kako ćemo odreagirati na situaciju u kojoj se nalazimo. I onda ako se nalazimo u nekoj određenoj vezi, onda ćemo se pitati kako to da je on ili ona meni prioritet, ako sam ja njima samo opcija. Jer činjenica je da mi nemamo iste vrijednosti. Ja njih poštujem na drugačiji način nego što oni poštuju mene. I da li je to on, ona, ili posao, ili situacija, ne igra ulogu. Kako ćemo se prema tome odnositi? Da li ćemo nas oplakivati i samo sažaljivati, ili ćemo se maknuti dalje? Da li ćemo napraviti korak dalje? I od tuda krećemo. Znači, emocije, dame i gospodo, nisu nešto negativno. Emocije su ona naša navigacija koja nam govori točno kakva smo mi osoba u odnosu na određenu situaciju, osobu ili mjesto u kom se nalazimo. Znači, nemojte više gledati u posljedicu, nego gledajte uzrok. A uzrok su vaše vrijednosti i vrline. I to bi bilo sve o emocijama večeras. Evo sad ću ići još pročitati pitanje da vidim. Možda bi se trebalo malo bolje pripremiti za seminar. Ovako, Daniela pita kako se nositi sa ljudima koji ne ispoljavaju nikakve emocije, hladni su, kojima nikad ne zna što misle. Kao pravi coach, moje pitanje na to bi bilo kako bi se nosili sa ljudima? Kako bi se nosili sa ljudima koji nas ne vide, kojima nismo bitni i kojima ne značimo ništa u životu? Da li želimo trošiti vrijeme na njih? I zbog čega, ovo je drugo pitanje, i zbog čega je njihovo mišljenje ili njihovo društvo za nas bitno? Ovo je onaj dio koji je bitan za vas. Ok? Znači, na taj način se odnosite prema njima. U prvom redu, zbog čega je bitno, zbog čega nam je bitno njihovo društvo, ako nam ništa ne znače. Ili ako nemamo nikakvu vezu sa njima. Ili ako se na nikakav način ne možemo pronaći u onome što radimo. Ok? Imate još pitanja? Ja čitam i pričam i to se, točno se čuje. Vesna pita, želim znati kako najlakše prepoznati emocije. Ako govorimo o prepoznati emociju, kako mislite kako prepoznati emociju? Emocija je sve ono što osjećate kod određenog događaja. Znači, emocija može biti pozitivna, emocija može biti negativna. Ja uvijek kažem, one pozitivne ne dirajte da ih ne pokvarite, one negativne, njih možemo analizirati i krenuti dalje. I emocija je onaka kakva je. Znači, osjećamo nešto ili pozitivno ili negativno. Osjećamo, ako govorimo o emociji, ono što bi vam kod emocije moglo pomoći je onaj osjećaj, ona pozitivna vibra ili negativna vibra. Znači, gledajte kakva vam je vibracija u momentu kad osjećate nešto. Da li vam je niska ili visoka.
Ok, Vesna kaže što kad prepoznamo negativnu vibru? Prvo i osnovno, analizirajte zbog čega se negativna vibra dogodila i što to govori o vama kao osobi. Koja vaša osnovna vrlina i vrijednost je u tom momentu pogođena? Je tako? Koja osnovna vrijednost i vrlina je u tom momentu pogođena? I ako znate koja je osnovna vrlina ili vrijednost u tom momentu pogođena, analizirajte kakav je odnos između te situacije i situacije s kojom to uspoređujete. Jer negativna vibracija ili negativna emocija se dogodila zbog nečega. Sad, kako te dvije različite stvari, na koji način se povezuju? Zbog čega ste osjetili negativnu emociju? Što govori vrijednost, vaša vrijednost o vama? I što je na drugoj strani? Što je uvjetovalo tu negativnu emociju? I sad kad pogledate što je uvjetovalo negativnu emociju, kako se okrenut prema svojoj vrlini i vrijednosti, i kako možemo te dvije stvari staviti u istu kutiju? Ne možemo. Ako ih ne možemo staviti u istu kutiju, zbog čega? Zato što su vrijednosti i vrline drugačije, onda ćemo puno lakše moći maknuti negativnu emociju od nas. Zbog čega? Zato što te dvije vrijednosti i vrline nemaju iste, nisu iste jednostavno. Ok? Jasminka pita kako se nositi sa tugom. Gledajte, tuga je obično pomanjkanje nečega. Kada se tuga javlja vam se zbog toga što ste najvjerojatnije nešto izgubili što ste imali u određenom momentu. U prvom redu, da bi se mogli nositi s tugom, trebate znati da bi tugu mogli prebroditi, morat će proći određeno vrijeme. Ovo je činjenica. Je tako. Morat će proći određeno vrijeme, ali da bi se mogli nositi sa tugom, i recimo da je tuga vezana uz nekog kojeg ste izgubili. Recimo da je ta vrsta tuge. Imate dvije mogućnosti. Jedna mogućnost je da vrtite slike onoga što je bilo i čega više neće biti, je tako? Da vrtite tu sliku i da krećete uvijek iz početka, ili da se okrenete na one pozitivne stvari koje ste imali i da znate zbog čega ste ih imali i da vas one inspiriraju i vode dalje kroz život. Daću vam jedan primjer, da ne govorim toliko apstraktno. Kada sam imao 22 godine, ja sam izgubio svoga oca. Tata mi je umro u 49. godini od raka pluća i da budem iskren, ja sam sa tatom uvijek imao dobru vezu onako. Imali smo vezu koja je bila ok za oca i sina, ali ta veza je postala fantastična od momenta kad sam ja otišao u vojsku. Da, ja sam još služio vojsku. Znači, ta veza je postala tek od tog momenta fantastična i to je igrom slučaja. Ja sam bio ono dijete koje svaki tjedan zvalo doma tek toliko ono da vidim kako je, kako su mi mama i tata. Ja mislim da više je trebalo meni nego što je trebalo njima. I obično bi se mama uvijek javljala i u određenom momentu bilo mi je neugodno što uvijek pričam sa mamom, a nikad ne pričam s tatom. I počeo sam pitati tatu na telefon i jednostavno reda radi. I do kraja vojnog roka u biti više sam razgovarao sa tatom nego što sam razgovarao sa mamom. I kad sam završio vojni rok, kad se vratio doma, čak sam vidio da imamo puno dodirnih točaka o kojima uopće nisam sanjao i tako dalje. Tako da njegova smrt u određenom momentu je za mene bila jako, jako veliki, pogodilo me jako. Jer u biti nisam ni računao da bi se to mogu tati moglo dogoditi. Sad, tuga je bila prisutna nevjerojatno puno. Ali, s druge strane,
I da se razumijemo, u ono vrijeme ja se još nisam bavio osobnim rastom i razvojem kao što se bavim danas. Ali ono što je mene držalo da se mogu nositi sa tom tugom su sve one lijepe uspomene koje smo imali i one vrednosti i kvalitete koje on preneo na mene i jednostavno činjenica da znam da sam dalje tugovao da bi njemu bilo neugodno da je živ. Me razumijete? Znači, ono što je meni bilo bitno, kako napraviti iz jedne situacije koja je za mene bila potpuno neugodna, tužna, nesvakidašnja, kreirati situaciju u kojoj bi on mogao biti ponosan na mene da sam otišao dalje sa svojim životom. I to je meni bila ona glavna misao nosilja kako se prema tome okrenuti. Sad, ako niste u takvoj situaciji, ako je tuga zbog nečeg drugog, morate jednostavno shvatiti jednu stvar. Da dok god razmišljate o onome što vas ne inspirira i ne motivira, u ovom slučaju tuga zbog situacije koja je nastala iz određenog razloga, prekid braka, prekid sa partnerom, izgubili smo posao, ne znam što, dok god držimo to u glavi, dok god se ne okrenemo na onu drugu stranu koja nas motivira i inspirira, ova strana će nam ostati i tu ćemo se vrtiti u onom začaranom krugu. Znači, što možemo napraviti? Mi imamo mogućnost biranja misli, imamo mogućnost fokusiranja, koncentracije. Znači, ajmo se koncentrirati ne na ono što nam je bilo ružno, nego na ono što je bilo lijepo. Jer dok god ste vi tužni, vaša vibracija je niska. Znači, dok god ste tužni, vaša vibracija je niska. Ako je vaša vibracija niska, ja znam da danas poznate ljude koji imaju nisku vibraciju. Da li se želite baš družiti s njima? Ne. Što ste duže u niskoj vibraciji, to će vas duže ljudi sa višom vibracijom pokušavati izbjegavati, a oni sa istom ili lošijom će biti najbolje društvo na svijetu koje možete imati. Da li to želite? Najvjerojatnije ne. Znači, okrenite se onome što vas inspirira. Tuga i u tugi možete naći nešto što je vredno života i inspiracije. Nakon što je moj tata otišao, moja veza sa mamom se nevjerojatno puno popravila. Da se razumijemo, ovo je ona stvar koja je mene nosila u tom momentu. Da li je vredno izgubiti oca da bi imali bolju vezu sa majkom? Ne. Ali mogao sam non stop gledati u ono kako sam izgubio oca, ili sam mogao reći jedino pozitivno što se dogodilo u toj situaciji je da je moja veza sa mamom sad 3 puta bolja, ili 100 puta bolja, ili 50 puta bolja. Znači, na stranu na koju se želite koncentrirati, ona će vam donesti određene rezultate. Leila piše ovako, da li to znači da se moramo odmaknuti od osoba koje nam stvaraju lošu vibru i kose se sa našim vrlinama? Da, Leila, svakako. Svakako se morate maknuti od takvih ljudi, ili ako se ne možete maknuti od takvih ljudi, morate ih prepoznati kao ljude koji su takvi kakvi jesu i da nikad ne možete naći zajedničke točke. Zbog čega? Zato što njihova vibracija, njihove vrline, njihove vrijednosti su drugačije od vas. Ako su drugačije od vas, vi nećete moći toliko dobro koegzistirati u istom prostoru. Ako ne možete, možete učiniti jednu stvar. Ili ćete se maknuti, ili ćete prepoznat žali Bože ludoga, je tako? I pustit ćete ih tamo gdje jesu i njihovo mišljenje više neće biti od važnosti za vas. Zbog čega? Zato što nemaju što za reći. Jer s obzirom da imaju drugačije vrline i vrijednosti i kvalitete i da vam spuštaju vibraciju i da nisu baš neki inspirirajući tipovi ljudi,
onda njihovo mišljenje i ono što ulazi u vaše uši može na jednostavan način izaći van na drugu stranu. Da se razumijemo, za ovo je potrebna vježba. I ovo morate svjesno sebi objasniti zbog čega ignorirate njihove rečenice, zbog čega ignorirate njihov način ponašanja i jednostavno djelovanja. Vesna pita kako doseći do vibracija ostvarenja svoje želje. Da se razumijemo, želja, odnosno cilj, odnosno san, je jedna stvar i u svakoj želji, u svakom cilju postoji određeni strah kako ćemo uspjeti doći do toga i da li je to nešto što mi možemo. Znači, ako krećemo od toga, strah, briga i neugoda će se uvijek javljati. Preslušajte onaj webinar od prošlog tjedna. Jednostavno da znate, kad god imate određenu želju, da radite, da budete ili da imate nešto novo, kod vas će se javljati strah, briga ili neugoda. To je jedna stvar. Što se više budete bavili slikama onoga gdje želite, one situacije, mjesta, situacije, okolnosti gdje želite doći, gdje želite biti, to će se više dizati vaša vibracija i želja da bi uspjeli ostati na tom putu. Znači, daću vam jedan lijepi primjer. Ja se počeo baviti streljaštvom, imao sam 9 godina. Moja prva zlatna medalja je bila osvojena u 10. mjesecu 78. na memorijalu Juraj Žlebačić u Zagrebu. To mi je bila prva zlatna medalja. Ali ja ću vam reći jednu stvar. Da ja sam se na tom postolju vidio puno prije nego što sam tamo došao. Znači, u momentu kad god sam ja gledao kako ću doći do svog cilja, vidio sam sebe na onom mjestu gdje želim biti. I to je podizalo moju vibraciju da bi mogao izdržati na putu do kojeg želimo. Darko piše ovako. Da li je ostajanje na dnevnom poslu prema kojem se nema zadovoljavajućih emocija, traćenje vremena i da li to stanje na neki način utječe na kvalitetu života? Ovako, prvo i osnovno, da li je to traćenje vremena? Da, je. Ali, s druge strane, možda vam daje mir u glavi. Zbog čega? Zato što plaća račune. Ali to ne znači da ne možete za sebe zadati novi cilj i krenuti na novi put. Znači, treba krenuti prema onome što želimo, ali isto tako ne moramo, gledajte, put osobnog razvijanja nije izaći vam na krov, napraviti korak unaprijed i nadati se da ćemo preživjeti kad padnemo. Je tako. Postoji određeni planning, postoji određeni koraci, mogu se na određene stvari se može utjecati na određene stvari? Ne. Sad, ako gledamo o padanju sa krova dole, ne možemo utjecati jako puno na rezultat. Gravitacija će učiniti svoje, što je isto jedan od prirodnih zakona. Ali isto tako, ono što je bitno za vas je, ako vas radno mjesto ne zadovoljava, je tako, najprije idemo analizirati što bi željeli biti, raditi ili imati, kada vrijeme, novac, godine ne bi bili u pitanju. Zbog čega? Zato što na taj način ćete najprije vidjeti što vas uopće inspirira. Ja znam da najveći broj ljudi danas, 95% ljudi, želi nešto drugo, ali ne vjeruju da je to nešto drugo za njih moguće. Sad, da li je moguće ili nije, to je subjektivna stvar. Zbog čega? Zato što ja kao coach, ako radim sutra sa vama, ono što ćemo vi i ja raditi u našem razgovoru, vi ćete mi govoriti zbog čega ne možete, a ja ću vam govoriti zbog čega možete. Vi ćete tražiti ispriku zašto vam je teško napraviti korak,
ja ću tražiti razlog zbog čega baš treba napraviti korak. Je tako? Znači, daću vam jedan primjer. Prije 2 tjedna je jedna gospođa bila kod mene na jednom business mentoringu i rekla mi je kako ima jako velike planove za budućnost. I rekla mi je što su joj planovi i ja sam pitao, dobro, do kad to misliš pokrenuti? Do kad biznis misliš pokrenuti? Ona je rekla, pa mislim da bi ovo bilo izvedivo u sljedećih 6 mjeseci. Ja sam rekao, ja mislim da je izvedivo u sljedeća 3 tjedna. Ona govori, pa kako? Ja govorim, pa lijepo, digneš se i napraviš prvi korak i krenemo od onoga što znamo i kako budemo išli naprijed, tako ćemo znati što su nam prepreke i što moramo mijenjati i na koji način, kojom brzinom će se to odvijati. Jer sve ono drugo sad su špekulacije. Znači, kod vas, ako vas posao koji radite, ako vas ne motivira, da, to je gubljenje vremena. Zbog čega? Zato što budete duže na tom poslu, imate veću šansu za burnout. Znači, za izgaranje iznutra. Jer ako radite nešto što vas ne motivira i ne inspirira, javlja se ona averzija prema poslu. Ako se javlja averzija prema poslu, sve vam se teže i teže dizati i teže kretati u tom smjeru. Znači, ako vas to ne inspirira, to će vam sigurno utjecati na kvalitetu života. I ne samo na vašu kvalitetu, nego na kvalitetu svih onih ljudi koji su u vašem okruženju. Djeca ako ih imate, žena, roditelji, punica, svekrva, dobro, za nju nije toliko veliki problem, ali ipak svekrva, ali i na nju će utjecati. Znači, sve one oko sebe, oko vas, utjecat će vaše emotivno stanje u tom momentu. I bez obzira što ste vi stavili osmijeh na lice, još uvijek će vaše emotivno stanje govoriti nešto drugo. Što će oni moći jednostavno prepoznati u vama. Znači, da li treba hitno mijenjati? Ne mislim da možda treba hitno mijenjati, ali morate promijeniti. I da se razumijemo, ne morate. Ako možete prihvatiti situaciju koju jeste. I ako možete svoj razum staviti na nultu točku, da o tome uopće ne razmišljam, nego da radite po autopilotu. Ako možete, onda ne trebate. Da li je potrebno hitno? Nije potrebno hitno. Ali život se ne mijenja ne znam kakvim rezovima. Život se jako lijepo može promijeniti malim koracima, ali konstantnim koracima. Ok? Krenimo od tuda. Daniela pita, ako se desi da se zaljubimo u negativnu osobu, a mi smo pozitivni, Daniela, onda ste u problemu. Ako je osoba negativna, i ako je to narav, gledajte, postoje 2 varijante, 2 mogućnosti koje vam se mogu dogoditi. Jedna je, ili da vi njih uspijete pozitivno animirati, da postanu pozitivniji, ali to nećete moći činiti riječima, već ćete to moći pokazati djelima i tako. Ili je ona druga varijanta gdje će oni vama skidati vašu vibraciju i vi ćete postati negativna osoba. Sad, stvar je u tome, i ovo se rješava na ovaj način. Ako vam je osoba baš toliko draga, ono što ćete napraviti, da ćete si određeno vrijeme do kada bi se ta osoba trebala promijeniti i koliko bi se trebala promijeniti. Znači, ono što se radi u coachingu, znači u Coaching Akademiji, učimo naše coacheve sljedeću stvar. Da svaki rezultat mora biti mjerljiv. Znači, ako vi želite sutra da se vaš partner, koja je danas negativna osoba, recimo da je negativna osoba, promijeni, ono što ćete morati učiniti, morat ćete najprije definirati što očekujete, kakvu promjenu očekujete od njega, iz te negativne osobe koliko se on mora promijeniti u pozitivno, da bi mogli reći,
ok, sada je došao do one točke za koju ja mogu reći da je pozitivno, to je jedna stvar. A druga stvar je da si date određeni vremenski period u kojem se to mora dogoditi, jer ako se ne dogodi u tom vremenskom periodu, nećete više biti spremni ulagati vremena i energije u takvu osobu, jer najvjerojatnije promjene neće doći. Zbog čega vam ovo govorim? Ovo vam govorim zbog toga što, recimo, jako puno ljudi dođe kod mene u coaching i kaže, gledaj Zorane, ja želim više novaca. Ako mu date 1 euro, u svakom slučaju ima više, je tako? Da li je to baš ono što su mislili o tome da kad su rekli želim više novaca? Najvjerojatnije nije. Ali ako ne definirate koliko pozitivnija osoba mora postati u određenom vremenskom roku, svaka promjena na bolje će vama služiti kao isprika da opravdate situaciju i da produžite status quo situaciju do daljnjeg, jer se stvari mijenjaju na pozitivno. Da li se dovoljno brzo mijenjaju na pozitivno, ne znam. Krenite od tuda. Hvala i vama, Daniela. Ovako, Nermin piše, već ste se upoznali sa mojim problemima, a to je u prvom planu strah od greške i ne samopouzdanje. Sad zbog zbunjenosti i ne samopouzdanja, a imam želju već od sutra nešto pokrenuti. Što mi savjetujete? Da se čekam da se završi obuka u vašoj akademiji ili da već od sutra krenem da pokušam realizovanje nekog posla? Nermine, prvo i osnovno, neću ti ništa savjetovati. Neću ti ništa savjetovati zato što samo ti znaš što ti je najbolje. Ono što moraš razumjeti je sljedeće. Mogućnost pogreške će uvijek postojati. I ljudi stvari koje ne krenu po planu zovu pogreškama. Ja ih volim zvati iskustvom. Znači, ukoliko nešto nije krenulo po planu, bogati si za određeno iskustvo, nisi bogati za određenu grešku. Ono što je bitno je da u procesu napredovanja se okružiš ljudima koji će zajedno sa tobom razmišljati kako bi se nešto moglo, a ne zbog čega se nešto ne može. Obično mi imamo potrebu pitati druge ljude za savjete da li nam je nešto pametno ili nije. Drugi ljudi nemaju nikakvog posla u onom našem da li nam je nešto pametno ili nije, jer nitko osim nas ne zna koliko smo spremni vremena i energije uložiti u neki napredak ili u neku ideju koju imamo. Znači, da bi krenuli na određeni put, morat ćete najprije definirati što vam je put, što vam je cilj i definirati prvi korak. I prvi korak je, ne znam što vam je prvi korak, značite kad znate u kojem smjeru se želite kretati. I mislim da to će vam najbitnija stvar biti, da najprije definirate što želite raditi i ono što je najbitnije, zbog čega to želite raditi. Najveći broj ljudi odustane zato što su motivirani krivim stvarima. Recimo, na primjer, ako želite pokrenuti biznis i pokrećete ga radi novca, ja ću vam danas reći da će vam biznis najvjerojatnije propasti. Zbog čega će vam biznis propasti? Zato što novac nije motivator na duge staze. Novac je motivator na kratke staze. Ono što će vam se najvjerojatnije dogoditi ako vam novac bude pokretač je da ćete uspjeti jako puno energije i vremena uložiti u određeni projekt, da ćete sa tim projektom doseći određenu zavidnu razinu
koje će vas inspirirati, koje će vam donesti određena primanja i nakon toga ćete biti neinspirirani daljim procesom. Zbog čega? Zato što je novac već prisutan. I kad je novac već prisutan, više novca vas neće toliko motivirati. Ima jako malo ljudi koji su jednostavno zapaljeni za novac. Ja sam recimo u određenom periodu životu radio sam kao dižokej i imao sam jednog kolegu, ujutro kad bi došao sa gaže doma, peglao bi novac da mu bude ravan, lijep i da bi ga mogao posložiti kod sebe u ormar. Gledajte, novac je kratak motivator kratkog vijeka. Znači ono što ja uvijek kažem ljudima, ako želite nešto raditi, najprije mi recite zbog čega želite raditi ono što želite raditi. Što je ona veća slika, onaj veći cilj, zbog čega vas to inspirira i motivira i zbog čega smatrate da je to ono pravo za vas. I ako mi znate reći zbog čega je to ono pravo za vas, onda možda možemo početi razmišljati o tome kako krenuti na taj put. Ok? Vesna pita, da li je presudno za uspjeh pretvarati se da ga već imamo? Ako preslušate onaj zadnji webinar kojeg smo radili prije 13.12. čini mi se, tako je, ono što je bitno je da naša podsvijest, koja je u biti jedan veliki ormar naših iskustava, svih događaja koji su živjeli, koji su dogodili u našem životu, ona ima samo savjetodajnu funkciju našoj svijesti i našem tijelu da nešto učini ili ne učini. Znači, naša podsvijest nema mogućnost prihvaćanja ili odbacivanja ideja, iako je za 80% stvari odgovorna da funkcionira kako treba. Sad, ako se pretvaramo da imamo uspjeh, promijenit ćemo našu vibraciju. Okay? Nije loše pretvarati se da smo uspješni. Ali, samo se pretvarati, a ne raditi nikakve korake na tom putu, isto nema smisla. Ali, recimo, da vam kažem ovako, ovo sam već na nekoliko seminara ispričao. Čitao sam jedan članak, ja se više ne sjećam u kojim novinama je bilo, gdje radili su analizu studenata na jednom fakultetu i radili su analizu studenata koji su lagali o njihovim ocjenama. Lagali su o njihovim ocjenama kroz cijelu godinu i govorili su svima da imaju veće ocjene od onih koje su efektivno imali. Ono što je bilo fascinantno da na kraju godine su se njihove ocjene podignule. Zbog čega? Zato što je to postala njihova nova stvarnost. Znači, ako sebe uspijete uvjeriti da ste uspješna osoba, djelovat ćete kao uspješna osoba i to je ono što je najbitnije. Ako uspijete sebe uvjeriti da ste uspješni, najvjerojatnije uspjet ćete uvjeriti i ostale. A onda vam se otvaraju već vrata jednog drugog kluba. I ovo se ne zove laganje. Ako sebe uvjerite da ste uspješni, kreirat ćete određenu vrstu vibracije i ljudi koji će se prepoznat, koji će biti u skladu sa tom vibracijom, ulazit će u vaše živote. Ali govorit ćemo sljedeći puta o zakonu privlačnosti. Tako da ću se tu nadovezati. Ok, Lucija pita, kako ostati pozitivan i motiviran u traženju posla kada posla na burzi nema ili stalno dobivam negativne odgovore ili uopće ne dobivam odgovore na zamolbe? Lucija, hvala na pitanju. Lucija, prvo što bi vam dao savjet je da analizirate u čemu ste dobri, što vas motivira, što vas inspirira,
što volite raditi, napravite jednu listu. I koliko vam treba napraviti, ukoliko vam treba pomoć kod te liste, recite mi, napravit ćemo je zajedno. Ali napravite listu u čemu ste sve dobri. Što vas inspirira, što vas motivira, što vam daje energiju, što vam daje snagu. I kad to budete analizirali, i ako vam se još uvijek niko živ ne javi i ne dobijete posao, onda ćemo posao kreirati sami. Ok? Onda ćemo kreirati posao. Gledajte, ima jedna stvar i ja znam da je ja znam da je to stvar situacije i da neki ljudi imaju strah pokrenuti svoj biznis, zbog čega? Zato što biznisi propadaju i ovo i ono. I ja ću vam reći jednu stvar. Ja u životu nisam bio bez dana posla. Ali ću vam isto reći, imao sam i uspona i padova. I usponi su bili veliki, i padovi su bili veliki, ali ako gledate u rješenja, ako gledate kako kreirati rješenja, uvijek ćete izaći iz svake situacije koja je neophodna. Jer čak i onim padovima naučite neke stvari kako drugačije raditi, kako na drugačiji način se s tim nositi i tako dalje. Znači, u prvom redu, to što ne možete naći negdje posao, to je jedna stvar. Ali ne znači da niste sposobni kreirati posao. Jer, gledajte, kako idemo dalje, godinama, kako idemo dalje, sve će biti teže i teže pronaći neki posao koji nas stvarno inspirira. Ali nam neće biti teško kreirati posao koji nas inspirira, koji nam daje energiju, volju i da, znači da ćemo morati biti poduzetnici i da ćemo morati raditi nešto drugo i na drugačiji način, ali to je baš ona stvar koja nam daje mogućnost da budemo drugačiji, da budemo fantastičniji i da možemo puno više toga učiniti. Ok? Znači, najprije morate sagledati što su vaše vrline, kvalitete, vrijednosti, u čemu ste dobri, što vas inspirira. I ako je to teško, učinit ćemo to zajedno. Ok? Nermin pita još ovako. Imam problem zadržavanja žara za posao ili neku aktivnost kao što je sport. Na koji način ili način bi mogao zadržati onu početnu želju koja bi mi osigurala konstantan napredak? U prvom redu, ono što sam rekao, zbog čega radite ono što radite? To je prva stvar. Zbog čega ste se uopće upustili i što je bila osnovna motivacija? Jer ako je osnovna motivacija bila jednostavno da pokušam i da vidim koliko sam dobar, od momenta kad dođete do one točke koliko sam dobar, to će prestati. Animacija će prestati. Ali, ako sutra krenete u bilo kakav biznis gdje želite ostaviti određeno nasljedstvo, ovo je bitno, gdje želite ostaviti određeno nasljedstvo, onda ćete najvjerojatnije drugačije birati što želite biti, raditi ili imati, što želite predstavljati, kako želite da vas se ljudi sjećaju u prvom redu. Recimo, Paul Martinelli, jedan od mojih mentora, i googlajte ga na web stranici, Paul Martinelli je fantastičan, uz moju ženu. To su dvije osobe koje su imale najveći utjecaj u mom životu, u biti da se počnem baviti ovim čime sam se počeo baviti. I gledaj, Lucija, meni su svi govorili kako ovo što ja želim raditi uopće nije moguće. Zamisli, nije moguće. Jer nikoga ne interesira. Koliko je ljudi bilo večeras na webinaru? Koliko ih ljudi prijavljeno u programi, koliko će ljudi ovo preslušati u sljedećim tjednima. Možeš misliti kako nikog ne interesira. Ali ono što je bitno, ono što je meni Paul rekao, govori, kad bi sutra umro,
kad te sutra više ne bi bilo, i kad bi ti stavili nadgrobni spomenik nad glavu, da li bi bio zadovoljan onim što bi napisali na njega? I tu sam ja počeo postavljati pitanja o sebi i što želim predstavljati u životu. Gledajte, da se razumijemo, ovaj program koji ja večeras dajem, mogli smo napraviti i da bude plaćen. Na kraju krajeva, u određenim državama ovaj program se plaća. Ja sam želio ostaviti određeno nasljedstvo. Kako god da je bilo. Kako god da je bilo. Biće ljudi koji će ovdje pronaći sebe, bit će neke koji neće. I koji se ovo neće pronaći. I meni je ok. Jedni i drugi. Ja znam da ne mogu svih zadovoljiti, ali mogu neke. I mislim da je to bitno. Znači, ukoliko želite nešto raditi, najprvo pokušajte definirati svoj zašto. I kad znate što je vaš zašto, onda možemo krenuti u građenje platforme i temelja da bi to moglo zaživjeti onako kako treba. Ok? Evo, to je to. Dragi ljudi, evo, ja sam mislio da će webinar večeras biti kratak, a opet smo sat i pol online. Ovo je nevjerojatno. Ovako, Željka pita kako mogu preslušati prethodne webinare. Željka, ako se ne varam, u jednom od naših e-maila dobili ste lozinku i korisničko ime za pristup studentskoj platformi, kao i link za pristup na studentsku platformu. Ako kliknete na link, unesete svoje korisničko ime i svoju lozinku, ući ćete na platformu. Na platformi će vam pisati, u prvom redu imat ćete dva dugmeta, na jednom će pisati HRSRMKD, znači hrvatski, srpski, makedonski, iako makedonski nemamo još u prevodu. Kliknete na hrvatski, srpski jezik. Otvorit će vam se jako puno dugmadi, kliknite jednostavno na Premium Lifestyle Club i tamo ćete imati pregled drugih predavanja koje možete preslušati. Slobodno pozovite prijatelje da slušaju, neka se prijave, neka se registriraju i to je to. Evo ga, na taj način. Daniela, pozdrav i vama. Pozdrav svima. Hvala lijepa što ste bili večeras sa mnom. Hvala na pitanjima. Pitanja su bila fantastična. Ono što možete napraviti, zamolit ću vas za jednu uslugu. Ukoliko je moguće, ja ću sad na moju Facebook stranicu, znači na facebook.com/zoran.vignjević-coach, stavit ću jedan mali post gdje ću vas pitati koje teme bi željeli čuti u Premium Lifestyle klubu, koje ekstra teme koje nisu vezane uz ovo što smo radili do sada ili što ćemo raditi. Zbog čega? Zato što, za one koji ne znaju, za sada je bilo planirano jedan webinar mjesečno. Ja ću ići na 2. Znači daću još jednog ekstra da se čujemo svakih 15 dana. Ukoliko se ne možete spojiti na webinar ili nemate vremena, uvijek ćete moći snimku negdje naći ili preslušati, u najgorem slučaju na vašoj studentskoj platformi. Znači, još jedan put, odete na moju Facebook stranicu i ja ću postaviti upit koje teme želite da obradimo u Premium Lifestyle klubu i napišite ono što vas motivira, inspirira i na temu toga ćemo kreirati sljedeću seriju webinara. Evo, toliko od mene. Hvala svima iz Makedonije, iz Sarajeva i tako dalje. Ima samo jedan webinar
premium i nemamo pristup ostalim. Krenuli smo sa jednim 13.12. Znači to je onaj prvi, to je onaj prošli. Kako budemo napredovali, ja ću dodavati neke stare koji su zaista bitni da ih čujete. Tako da, za sad ima samo jedan jer nam je prvi bio 13.12. koji je bio otvorenog tipa. Evo ga, tek toliko. Hvala lijepa na pitanju, Aleksandar. Znači, krenimo od tuda. To bi bilo sve za večeras. Svima ugodna i lijepa noć, laku noć i čujemo se za 2 tjedna, znači ne tek za mjesec, nego za 2 tjedna u novom webinaru. Vi ćete odrediti temu i ja ću je samo izabrati. Evo, toliko od mene. Prijatno večer i sve najbolje. Adio.